krajem listopada trčali su stazama Dalmacije gosti iz svih krajeva svijeta, uživajući i gledajući prirodne ljepote oko sebe. Na drugoj po redu međunarodnoj utrci Dalmacija Ultra Trail, koja je ove godine okupila 400 natjecatelja iz 30 država svijeta, koji su trčali u više kategorija. Četiri kategorije, najduža Sky Dut 155 km, Mountain Dut 100 km, Sea Dut 60 km i 20 km River Dut. Jasno, utrke startaju kako koja je iz Omiša, klisa Baške Vode i Dugog Rata, cilj svih utrka je u Omišu. Evo, a dječja utrka je točno kilometar dužine. U biti to je sportsko-turistički događaj, slobodno se može reći da je više turistički nego sportski, jer dobar dio ljudi tu ne dolazi sa napraviti neki rezultat, već, ajmo reći, dođe vidjeti gdje su mi granice ili mogu za koliko vremena, mogu li završiti tako neku dugu utrku za koliko vremena, ali više je to u biti promocija naših krajeva tu u turističkom smislu. Ovo je i turistički događaj koji svojim sadržajem produljuje turističku sezonu, a centralno mjesto događanja je Omiš, koljevka hrvatskog trekinga. How do you like this trail? Yeah, it was great. Full of emotion. Yes. Children. Yeah, children and beautiful Omish. Yeah, it is a nice place. Perfect condition. We can swim. You swim. And Starigrad. Yeah, everything beautiful here. Clean water, history and people. Yes. Prekrasan sportski jesenski vikend je za nama u Omišu, ponosni smo domaćini ovog velikog događaja i veseli nas zaista da u drugoj godini ova manifestacija okupila toliki broj sudionika. Velika nam je radost ova dječja utrka u kojoj ste vidjeli ste sudjelovali više od 150 djece, to je naša budućnost i svakako ćemo i dalje kao i do sada ulagati upravo u ovakve manifestacije. Ovo se koristi za upravo upoznavanje svih naših prirodnih, kulturnih i ostalih ljepota koji se nalaze u županiji, a s obzirom da ih ima puno, sve više ljudi dolaze. Što ovo znači za županiju zapravo? Pa znači da ćemo produžiti turističku sezonu upravo sa ovakvim eventima, a mi kao Splitsko-dalmatinska županija, odnosno turistička zajednica, radimo na programima tematskih, pješačkih i trekking staza u koje se ovo iznimno dobro uklapa. Za potrebe ove utrke očistile su se mnogobrojne zapuštene staze, nekada jedine komunikacije među selima Dalmatinskog priobalja i zaleđa, a ove godine održala se i prva dječja utrka, nakon koje su dodijeljene nagrade svim natjecateljima Ultra Traila iz četiriju kategorija. Upravo će startat ova djeca, dječja utrka ovdje u Omišu, a ovaj gospodin ovdje će dati znak, je li tako? Da, tačno. Puca iz kubule znak da start. Evo tata i sin iz Splita trkači ovdje na Ultra Trail. Daćemo prednost sinu, naravno. Tvoje ime? Marin. Reci mi, kolika je bila utrka? Kilometar. Kilometar. Da. I tko te je prijavio? Pa, tata. Koliko imaš godina i kako ti je bilo, recimo? Imam 11 godina i bilo je super. Nije ni čudo što si pobjednik s obzirom da i tata trči, evo, i vi ste bili. Je, guštan, u trčanju. Koju kategoriju? Ovu najkraću, najmanju, 20 km. I koje mjesto? Treće mjesto. Treće mjesto, da. Pa jako lijepo. Hvala. Evo, sad je obitelj vaša ponosna. Je, guštamo, lipo druženje, lipa atmosfera i... Divota. Ema Juričević iz Omiša, prva, je li tako? Da. A što znači biti prva, kako se osjeća? Super. Je li trka bila za pet? Da. Prijavila me mama. A zbog čega ti je lijepo? Zbog toga što sam trčala, sviđa mi se. Hoćeš li doći opet s mamom? My name is Matthias Kodim, I'm from Austria. You are the winner. Yeah, I won the race yesterday. I'm really happy about it. I won the 155K race in a little less than 21 hours. I love the combination of the sea and the mountains. It's really great. Good climate in autumn at this time of the year. Perfect. Treće mjesto pripalo je Omišaninu našemu Anti, ali nama je to kao da je šampionsko jer branite boje Hrvatske, je li tako? Je, evo predstavnik sam, prvi predstavnik Hrvatske.
Imao sam sreće, ovo je bila prava mala bitka. To je najduža trka? Je, ovo je najduža trka. 156-7 km mislim da je bilo. Lokalne zajednice prepoznavaju sve više i više važnost ovakvih događaja, dobro je za sve. Na centralnoj omiškoj lokaciji u blizini plaže posjetitelji i natjecatelji su uživali. Ponuđeno im je piće i okrijepa sa naglaskom na domaće specijalitete. Milena Šarac je baš za ovu djecu spravila kolače s voćem iz vlastita uzgoja. Prava poslastica nakon utrke. Ovo su sve kolači koje ja radim od svog domaćeg voća. Sira, voća, smokva koja je jako zdrava i poželjna da djeca jedu, ali je slabo kod nas navika potrošnje. Da, loše su navike stvorene, ali eto mi pokušavamo ispraviti. I ovo bi jako bilo zdravo za djecu. Dojmovi su odlični. Sve sudionike ove aktivno zeleno-plave športsko-turističke priče oduševila je Srednja Dalmacija kao destinacija koju će rado posjetiti i do godine.